učiniti nezaboravnim. Šibenik nas je osvojio svojom prekrasnom povijesnom jezgrom i znamenitostima i zasigurno je jedna od top kulturnih destinacija Hrvatske obale. Do iduće destinacije srdačno vas pozdravljamo iz grada prijatelja djece. Zaspo, zaspala beba. Не будеще, я спала усе хранення, я вога сяще попудьо, сяще попудьо. Nećemo je više gnjaviti, nek spava. Sve se sad se prati. Hoćeš papati? Hoćeš papati, ljubav? Hoćeš? Vidi. Hoćeš papati? Prstić u usta. Neće papati, nego prstić u usta. I cica. Hoćeš papati?